7.3. je Europska komisija objavila uredbu kojom su naši zagorski štrukli dobili oznaku, zaštićenu oznaku zemljopisnog podrijetla, što znači garancija za zagorske štrukle, za certificirane proizvođače, da taj proizvod proizvode po specifikaciji i samim time garancija kupcu, jamstvo kupcu koji kupuje zagorske štrukle, da zna kakav je proizvod kupio. Proizvođačima ta oznaka znači puno jer ih razdvaja od nelojalne konkurencije koja proizvodi možda sličan proizvod, ali definitivno garantira i kupcu da je kupio proizvod sa domaćim sastojcima, napravljen ručnim radom, proizveden na području Zagorja.